Pa mi imamo blizu 1000 korisnika novčane pomoći koji su u stanju socijalnih različitih problema. I sad te papire oni ne mogu da prikupe po našim odlukama. Mora poresko uvjerenje, nalaze kod ljekara i tako dalje. Ništa ti ljudi sad ne mogu da prikupe i mi sad hoćemo da nam vijeće na kratko, dakle, donese odluku koja će suspendovati ovu strogu odluku za normalne uvjete života i rada i pojednostaviti proceduru. I ta odluka o pojednostavljenoj proceduri trajeće samo dok traje ovo stanje nesreće. A kako bi ljudima mogli da podijelimo ta sredstva, njima neophodna sredstva, oni bez njih ne mogu preživjeti.